Udruga hrvatskih dragovoljaca Domovinskog rata Osječko-baranjske županije protivi se objavi registra hrvatskih branitelja koju je najavio ministar branitelja Predrag Matić. Osobno nemaju ništa protiv objave svog imena, no predsjednik županijskog UHDDR-a Darko Nađ iznosi nekoliko argumenata protiv objave. Između ostaloga, kaže, postoje ljudi koji nisu nosili odoru hrvatske vojske jer su bili s druge strane bojišnice, ali su prenosili vrlo važne informacije. Također protive se i tome da, kako su rekli, ulica odrađuje posao ministarstva vezano uz eventualne lažne branitelje. Stav je braniteljskih udruga kako bi se ministarstvo trebalo baviti pojedinačnim slučajevima branitelja, a ne objavom registra koji je po njihovom sudu potpuno marginalan. Osječki gradonačelnik osvrnuo se nakon kolegija s pročelnicima na jučerašnju najavu potpredsjednika vlade Radimira Čačića kako toplinska energija definitivno poskupljuje za 37%, te kako HEP i HERA imaju isključivo pravo oblikovanja cijene toplinske energije, a jedinice lokalne uprave nisu ovlaštene krojiti te cijene. Bubalo tu odluku naziva lošom i nerealnom, te da je to primjer kako vlada može provesti sve što zamisli. Na novinarski pak upit o ovrhama koje je grad najavio provesti na dužnicima po osnovi neplaćenih rata za otkup stanova, Bubalo je rekao da su ovrhe neizbježne, osim ako se prethodno dužnici s gradom ne nagode oko obročnog plaćanja. Naime, u teška vremena grad nudi opciju otplate duga kako bi zadržali status socijalno najosjetljivijeg grada istočno od Zagreba. HEP Toplinarstvo Osijek od 15. rujna bilo je u periodu spremnosti. Svakodnevno se pratilo kretanje vanjskih temperatura zraka i prognoze Hidrometeorološkog zavoda. Osječkim potrošačima isporuka toplinske energije započela je 9. listopada, a slijedom prioriteta grijanje je prvo pušteno dječjim vrtićima, školama, učeničkim i studentskim te staračkim domovima. Toplinarstvo Osijek opskrbljuje oko 10.500 stambenih, 1.300 poslovnih te 15 velikih industrijskih potrošača. Trenutno griju radijatori kod više od 50% potrošača, a do kraja tjedna bit će opskrbljeni svi. Bez grijanja su za sada ostali samo oni koji nisu na vrijeme dostavili pisanu izjavu o ispravnosti svojih unutrašnjih kućnih instalacija, pa se pozivaju da to što prije učine. U dječjem vrtiću Jaglenac mališani su sa svojim odgojiteljicama svečanom proslavom obilježili Dane kruha. Spomenuti dan obilježavaju na ovakav način od 2002. godine, pa je tako za njih ova godina jubilarna. Program je bio pripremljen u vjerskom duhu, jer se u Jaglencu skoro 20 godina provodi vjerski program, a ove su godine maleni vjerci u mlađoj vrtičkoj skupini. Bilo je na pretek molitve, pjesme, punih košara peciva, kolača i ostalih pekarskih proizvoda koje su pripremili i poslali roditelji mališana kako bi se međusobno počastili i podijelili fine slastice i slanutke sa svojim vrtićkim prijateljima. Najperspektivnija hrvatska tenisačica Dona Vekić plasirala se u četvrtfinala ITF turnira u kineskom gradu Suzhou nakon što je u današnjem susretu drugog kola savladala Slovakinju Honcovu rezultatom 2-1. Nakon što je izgubila prvi set 3-6, Dona je preostala dva dobila 6-4 i 6-2. Slovakinja je inače 310. igračica svijeta. 16-godišnja Osječanka trenutačno je 121. na WTA rang listi, a na ovom turniru u Kini vrijednom 100.000 dolara s pravom se nada bodovima koji bi je primakli društvu top 100 svjetskih tenisačica. U petak se u gotovo cijeloj zemlji očekuje oblačno, tmurno i nestabilno vrijeme praćeno kišom i pljuskovima, u kopnenim predjelima mjestimice obilnijim. Kratkotrajnih sunčanih razdoblja tijekom prije podneva će biti na istoku zemlje. U unutrašnjosti će vjetar biti slab većinom sjevernih smjerova. Kopnena Hrvatska ujutro će imati od 7 do 11, dok se u najtoplijem dijelu dana očekuje između 10 i 19 stupnjeva Celzijevih.